možda nije grandiozno velik kao što su naše dubrovačke zidine, ali vam je vrijednost, povijesna vrijednost Dubrovačkog statuta i zidina otprilike jednaka. Eto, ja se nadam da je vama ova šetnja bila zanimljiva. I hvala vam. Prva turistička tura 750 godina statuta grada Dubrovnika, kao što vidite, završila je Pljeskom. Autorica i vodičica ovog pregleda povijesti i šetnje po gradu Lidija Begić upoznala nas je s temeljnim pravnim dokumentom koji je trajao punih 500 godina. Otkrila nam je kako je statut utjecao na stvaranje grada kakvog danas poznajemo. Upoznala nas sa vrlo zanimljivim zakonima, podjelama, dopunama i rješenjima pravnih zavrzlama toga vremena. Kakav su status i zakonsku zaštitu imale žene, kako se upravljalo privatnim i javnim prostorima, tko su u Dubrovniku tada bili stranci i zašto su im kotorani i omišani bili na crnoj listi. Kako je funkcioniralo kazneno pravo, zašto su ženama odsjecali noseve, o pravima životinja, pomorskom pravu, knezu i njegovim obvezama. Naravno, Sveti Vlaho, osim zidina, čuvao je i pravni poredak grada. Još u 10. mjesecu je to bilo kad je doktorica Nela Lonza, znači na njenu inicijativu Dubrovačkog arhiva, izglasano je, odlučeno je da se 22. godina proglasi godinom Dubrovačkog statuta. To će biti obilježeno cijelim nizom različitih događanja, međutim oni uglavnom će svi početi u 5. mjesecu jer je statut donesen 29.5. A ovom mojom turom u ovim mjesecima koji prethode i vjerojatno znači opet u jesenskom terminu ćemo do kraja obilježiti tu godinu. Mene je inspiriralo znači upravo to da jednom turom pokušam približiti posjetiteljima, evo trenutno građanima Dubrovnika, kako je taj temeljni pravni dokument utjecao na stvaranje ovog grada kakvog mi danas znamo. Ranije je postojao cijeli niz odredbi zakona itekako. Po nekima smo bili prvi zapravo na Mediteranu, ali činjenica je da su bili zapisani na mnoštvu tih listova, listina. Često su bili nejasni, nisu bili sakupljeni, bili su nekad i proturječni, znači tumačenja nisu bila jednostavna, pa se stvorila potreba da se to sve skupa pročisti. Recimo da se u pravni sustav Dubrovnika uvede red i to se napravilo tim statutom. Možda je zanimljivo spomenuti da je statut, znači ovakav kakav je napisan, u 13. stoljeću podijeljen po pravnoj materiji. Znači svaka knjiga, zato je kasnije dobila svaka knjiga svoj naslov, zato što se moglo razgranati po pravnim granama o kojima govori, što uređuje. Statut je nastao prije svega jednim velikim dijelom na mletačkom pravu, koje već ima tu dosta odredbi iz doba mletaka, jer je nastao pod mletačkom dominacijom. Nije naš najstariji, najstariji je Korčulanski. To je 1265. godina po onome kako je sačuvano. Utjecaj bizantskog prava je strašno snažan u statutu Dubrovnika. Osim toga, to običajno pravo koje je apsolutno prenešeno u toliko poglavlja je jasno vidljivo u tom statutu. Mislim da možemo biti ponosni što tako rano Dubrovnik zapravo ima jako puno odredbi koje se prvenstveno temelje na nekakvom evropskom općem pravu tog doba. U 15. stoljeću našla se znači prvi put odluka da se napravi prvi prijepis tog originalnog statuta. Taj statut o kojemu mi govorimo je trajao, znači bio na snazi do zadnjeg dana slobode Dubrovačke republike. Statut iz 1272. godine, bez obzira na te male promjene. Ja ne mogu sad reći da toga u svijetu nije bilo, ali jako malo primjera. Imate 2 do 3 primjera nečega, nekog takvog temeljnog pravnog dokumenta koji je trajao toliko dugo i gotovo ne promijenjen. To je njegova najveća vrijednost. Ukoliko ona odluči čuvati vjernost bračnoj postelji, što znači da se ne namjerava više udavati, ona vam u potpunosti nasljeđuje svog muža. Osim, postoji jedna odredba koja govori koliki dio on smije namijeniti za svoju dušu, što znači dakle crkvi nekome ko će moliti, nekoj skupini koja će moliti za njegovu dušu, ma kako bogat bio, to nije smjelo biti više od 1/4 cjelokupnog imanja. Zatim, ako žena ne želi čuvati vrijednost bračne postelji, ona dakle izdvaja svoj miraz i ona može otići i udati se za nekog drugog. To je prva žena je dobro zaštićena. Ukoliko dođe do druge žene, nakon što je on postao udovac, druga žena po smrti svoga muža, a pogotovo ako s njime nije imala baštinike, to jest nasljednike, ima pravo raspolagati njegovom imovinom, što bi ukratko značilo boraviti u njegovom domu, tom svom domu u kojem je bila, do 30 dana nakon njegove smrti i ona tada treba uzeti svoj miraz i otići. Dakle, druga žena nije u istom položaju kao prva. Znamo mi kako su se zidine gradile, ali pođemo iz početka, znači tih 6 seksterija, kad nastaje statut, njih je 3 koji su urbanizirani. Prvi je bio, zašto smo tu, jer to je taj najviši dio poluotoka, te hridi koja je bila nastanjena, znači te Castellum
Kaštel koji je bio gore, pa onda iza toga se šire na područje muzičke škole tadašnji Sveti Petar i Pustjerna kao predgrađe koje postaje dio grada. Postupno sve to ide. Naravno imamo i ostala dva seksterija i zadnji je Sveti Nikola. Eno ga tamo preko puta na padinama Srđa, južne padine Srđa. Doživljavaju vrijeme pisanja statuta, možemo reći urbanističku ekspanziju, ali kakvu? Kakva je građa tamo? Većina građe koju vi nalazite na padinama Srđa je drvena građa. Drvena se kuća nije smatrala posjedom uopće. Propisa Dubrovačkog statuta, urbanističkih propisa, je da su zamisli koje su izražene tim propisima pete knjige realizirane, a njihove tragove tog ostvarenja mi vidimo do dana današnjeg. Evo, to je ono što je najveća snaga. Veliki potres iz 1667. godine koji je rušio Dubrovnik i sa svom tom gradnjom koja se bazirala na odredbama, znači širina ulica koje su određene statutom, pružanjima, smjerovima pružanja ulica koje su određene statutom, da se ipak do dana današnjeg nakon takvih katastrofa još uvijek može naći i vidjeti u gradu. Evo, to je ona najveća snaga, recimo, baš te pete knjige. A samim time i statuta. Mi volimo ispričati, znate, ulice su bile podijeljene na 3/3. Niko ne razmišlja zašto. Zato što je svaki vlasnik kuće sa svoje strane imao pravo ispred svoje kuće, to jest na ulazu napraviti i vrata za podrum, neke skaline, oni navode terasu. Nije to bila ovako sagrađena terasa, imao je pravo na taj dio ispred svoje kuće. Dapače, skalini koji su zadirali u tu javnu površinu su rušeni. To je vrlo jasno i precizno određeno. Oni su rušeni jer se nije smio skučivati taj javni prostor. Balkoni, za koje isto znamo, većina ljudi znaju, znam da je priča poznata, su imali propisanu visinu, dakle žene, da može proći žena sa kablićem na glavi, da bačvari mogu ispod kuturati svoje bačve, to isto bilo jako važno. A opet imate propise koje vam sad govore kako se štiti, nećemo reći privatno vlasništvo, nego privatni prostor. A to su ti propisi da nijedan balkon ili prozor ne može biti sagrađen direktno nasuprot već postojećem. Dakle, oni su rekli minimalno jedan lakat, a češće i više mora biti pomaknut u stranu. Evo pogledajte, pola je 16. stoljeće, pola je nakon potresa, ali ipak ima tragova, čak i na prijekome, nakon tih svih stoljeća, pravila koja su postojala prije. Trenutno govorimo o kaznenom pravu. To je 6. knjiga Dubrovačkog statuta. To vam je knjiga koja sadrži, dakle, opisane prijestupe od onih najtežih delikata, poput umorstava i napada različite vrste, silovanja svakako, preko krađa, dakle, uvreda, riječju, djelom. Bio je cijeli niz zabrana koje su se kršile i za koje su trebale postojati kazne. Ono što se meni sviđa iz te 6. knjige je činjenica da se za najveći broj kazni jednostavno izricala visoka, ali novčana naknada. Znači, novčana naknada, znate kad oni reču kako je Dubrovnik cijenio novac iznad svega. Ma jednostavno, novac kojeg ljudi nisu imali, a morali su ga skupiti teškom mukom, i tekako je uvodio reda u društvo. Tako da su novčane naknade bile važne. Međutim, postoje apsolutno fizičke kazne. Prije svega, za umorstvo vi imate kaznu, dakle, ubojstvom, gubljenjem života. To se vršilo odsjecanjem glave, vješanjem i spaljivanjem. I da bi pokazali onu razliku koju smo ranije spomenuli, glave su se odsjecale plemićima. A dakle, niže rangirani su mogli imati neku bolniju. Mada su se stvarno, ako se trebala poslati jasna poruka, neko je mogao izgubiti glavu i još biti obješeno to tijelo za poruku svima ostalima. Međutim, to bi bilo najčešće kod urotnika, jeli? To se nije opraštalo. Spaljivanjem, naravno. Nisu se na ovom prostoru izvršavale takve kazne. Dakle, takve kazne su se strašno izvršavale uglavnom na prostoru Graca, jedno vrijeme i na Pločama. A zatim imate kazne sakačenjem, te takozvane mutilacije. Nešto što su oni preuzeli uglavnom iz bizantskog prava. Iako u početku, dakle, 6. knjige imate jedno 20 odredbi koje kao da su prepisane iz mletačkog, dakle, zakonika, međutim, malo su ih modulirali za nas, za dubrovačko područje. Znači, što su mutilacije? Kazne sakačenjem. Na koji način? U Dubrovniku se odsjecala desna ruka. Kaže, neki ud. To znači da je mogla biti upitati, desna ruka najčešće bila za ranjavanje, nije više vrijedilo ono pravilo oko za oko, zub za zub, ali je težina prijestupa, dakle, mogla biti zapravo kažnjena na takav način. Nos, odsjecao se nos. Nos je bio rezerviran, dakle, kao kazna za ženu, ali samo u dva slučaja. Statut navodi, dakle, da nos odsjecaju ženi koja je ukrala
nešto što je bilo u vrijednosti veću od 25 perpera. Perper je bio iznimno visoki novčan iznos ili ako je žena sluškinja uvela u kuću muškarca bez dozvole i znanja svoje gazdarice, svoje gospodarice i svog gospodara. Jedan Slaven iz onih tamo istočnih strana koji je godinu ranije sudjelovao u uroti koju su oni skršili. A kad je uhićen godinu kasnije, uhićen je radi krađe. Dakle, krađu je bilo lako dokazati, urotu nije bilo lako dokazati. I što su napravile vlasti? Vi u statutu imate jasno rečeno što je kazna za krađu. Taj Pribislavljević, tako se prezivao, gospodin vam je bio uhićen, suđen i držali su se slova zakona. U zakonu nije naveden koliki je rok, a oni su ga silno htjeli kazniti fizički. Pa je rečeno u toj presudi da mora platiti iznos od toliko i toliko perpera u roku dok sudac izgovori očenoš. Budući da je to bilo nemoguće, uspjeli su pristupiti fizičkoj kazni, njemu izvađeno oko, čime je on bio kažnjen na način kakav su oni htjeli i na taj način je poštivano i slovo zakona i njihova volja. O prisegama je zanimljivo spomenuti to da ih je 33. Prisega znači u potpunosti jasno izriču tekst zakletve svake koju polaže bilo koji državni činovnik ili službenik. Od kneza, vi znate da je knez poslan, dakle, iz Venecije, i točno je cijelim jednim poglavljem objašnjen način na koji Dubrovčani dočekuju kneza. To nije prisega, ali imate taj ceremonijal u prvoj knjizi, a u drugoj je, dakle, tekst prisege kneza koji prije svega priseže Dubrovčanima na koji će način on štititi njihove interese, a isto tako imate i prisegu Dubrovčana prema njemu. Međutim, razrađene su apsolutno sve prisege, pa sve do onih najnižih, dakle prisega galiota, prisega noćnih čuvara, jako je zanimljiva kao i njihov posao, prisega mjerača utega, dakle svi su jako važni, prisege su važne. Isto tako najčešće se zaklinju, prisežu da oni neće niti pomagati prijatelju, ni škoditi neprijatelju. Jako je puno tih različitih zanimanja, recimo da bi nekakav najniži rang bio zdur. I kako vam oni uređuju, kako su znali ljudsku prirodu? Dakle, zdur dobije zadatak od suda poći na neku adresu, pozvati nekoga da se mora odazvati tužbi jer je tužen i mora doći na sud. Ali očito se, vidite, iz odredbe događalo da nekog nema doma i da taj zdur sad mora poći opet na neku adresu i očito su se žalili. Pa je donesena još jedna odredba dodana, ako zdur nije našao na adresi dotičnoga, da će ići još jedan put i zato će dobiti još toliko i toliko novca. Treća je odredba govorila da svaki idući put kad zdur mora otići na adresu gdje nekoga nije našao, više zato neće biti plaćen. Znači, plaćen je prvi, plaćen je drugi put, a kasnije ako to mora ponavljati, onda to mora napraviti zato što je već plaćen dva puta, a nije izvršio svoju dužnost. Jednu stvar koju ja nisam istakla na početku, ali je vama jasno, statut je napisan latinskim jezikom. U 16. stoljeću taj Gundulić je već imao problema sa novijom verzijom jezika koju su oni koristili u odnosu na onu kojom je pisan statut. Sad zamislite Baltazara Bogišića i Konstantina Jiričeka koji su napravili prvo cjelovitno prijevodno izdanje Dubrovačkog statuta 904. godine. To je monumentalna radnja. To što su oni napravili je veličanstveno. Statut između ostalog, taj statut iz 15. stoljeća, prošao jednu restauraciju koja je trajala 7 godina, bio je u Zagrebu. 2015. godine su ga izložili, mislim da je bila noć arhiva, tako nešto. Bio izložen tu u Dubrovniku. Dakle, on je pisan na pergamenu, oni su ušli u najsitniju analizu tinte koja je korištena i materijala. Znaju da je malo vijeće bilo donijelo nalog jednom ocu Nikoli da napravi taj prijepis. Preveden je na engleski 2012. godine, dakle imate čak i prijevod na engleskom. Ako vas je ova desetominutna šetnja s našom kamerom kroz statut grada Dubrovnika zainteresirala, obavezno učinite džir s vodičicom Lidijom. Imate priliku već sljedeću subotu u 10 sati na hrvatskom jeziku, a u podne na engleskom jeziku.